Upozorenje. U ovom videu je sadržaj koji ne odgovara nekim gledateljima. Ne preporučam vam gledati ovaj video punog želuca ako ste gadljivi. Na petom mjestu imamo čudan i u najmanju ruku monstruozan kineski specijalitet, a to je živa hobotnica. Hobotnici najprije odstrane dio mozga, potom je serviraju i konzumiraju uz razne umake, a s obzirom da su mišići još aktivni, hobotnica se kreće po tanjuru. Oni koji uživaju u ovoj hrani kažu kako je jedu radi posebnog doživljaja, a ne samo radi okusa. Dodaju i kako je to zdrava i svježa hrana lagana za konzumaciju. Na četvrtom mjestu imamo vijetnamski specijalitet, a to su veliki crvi. Vijetnamci, kako bi bili sigurni da će pojesti svježi obrok, oni ih jedu žive naravno. Serviraju ih u salatu, juhu ili umočene u voćni sok. Jedu se i u Australiji, a kao poseban specijalitet možete ih pronaći i u francuskim te kineskim restoranima. Iako se tako ne čini, crvi zaista jesu hranjive, a sadrže čak 76% proteina. Na trećem mjestu imamo tradicionalni talijanski specijalitet, a to je truli sir. Dakle, taj sir se radi od ovčjeg mlijeka i kada je gotov, sirari ga ostavljaju na otvorenom onoliko koliko je potrebno da sirne muhe ostave svoje jajašce u njemu. Ličinke potom putuju sirom i razbijaju masnoću sira vrenjem. Prije konzumacije sira čak nije potrebno s kriške očistiti crve jer su puni proteina, ali neki ljudi ih ipak maknu. Ova vrsta sira bila je zabranjena za konzumaciju te se mogla kupiti samo na crnom tržištu. Međutim, danas je proglašen tradicionalnim jelom i ponovo se proizvodi. Na drugom mjestu moje liste top 5 najodvratnijih jela na svijetu je voćna juha sa šišmišem. Recept za bizarnu juhu je jednostavan. Dobro opranog šišmiša najprije treba malo prokuhati, potom nasjeckati malo voća i povrća, sve začiniti kokosovim mlijekom i servirati. Šišmiš se ide cijeli sa krznom, očima, iznutricama pa čak i krilima. Osim što se ne čini malo neprivlačnim, ova juha je zapravo malo opasna. S obzirom da šišmiš jede otrovne biljke koje uzrokuju neurološke poremećaje kod ljudi, konzumiranje šišmiša je odličan način ukoliko želite patiti od Alzheimera, Parkinsona ili čak umreti. Na prvom mjestu imamo najčudnije i najbizarnije jelo na svijetu, a to je balut. Balut je opločeno pače ili kokošje jaje staro između 2 ili 3 tjedna. Živi već dobro razvijen embrij pačića, to je pilića, kuha se i jede izravno iz ljuske. Osim što je bogato proteinima, Filipinci, Kambodžani i Vijetnamci vjeruju da je odličan afrodizijak. Ja iskreno ne bih probao. Lajkajte i šerajte ovaj video ako vam se svidio i naravno subscribe se na moj kanal za još ovakvog sadržaja.